Danijela se još privikava na neradnu nedjelju. Zaposlena je u velikom trgovačkom lancu, te neradni dan tijekom tjedna uvijek imala, ali najčešće izvan vikenda. Jako je lijepo, znači, imati fiksni dan koji će mnogi trgovci i trgovkinje provesti sa obitelji, sa svojom djecom, pogotovo ko ima malu djecu. Mostar je prvi veći grad u Bosni i Hercegovini u kojem je uveden obvezan radni dan, ali podsjeća Danijela ne o svim djelatnostima. Ako već neće se raditi, pekare zašto rade do 12, svjećare zašto rade do 12, jer mi to ne znamo napraviti, kući kruh, ja bih volila da se uvede za sve isto. Imaju ljudi koji rade ugostiteljstvo, zašto se i njima ne dopusti da imaju jedan taj tjedni dan slobodno, pa ako je nedjelja, neki nedjelja svima. Međutim, nije svima u trgovini nedjelja neradna. U ovom tržnom centru vrata zatvaraju ponedjeljkom. Zaključili su kako bi neradna nedjelja donijela veće gubitke. Naravno da tu odluku nismo donijeli sami, to smo iskomunicirali zajedno s našim zakupcima koji se slažu s našom odlukom iz više razloga. Znači, mi smo grad koji je turistički grad, grad Mostar, imamo jako puno turista, a naša lokacija jeste na M17 gdje stvarno dosta ima ljudi koji su proputovani. Odluka se nije svidjela zaposlenima koji su prosvjedovali peticijom. Uzalud jer grad je, izbjegavajući ideološke rasprave, ostavio mogućnost drugog slobodnog dana umjesto nedjelje, te odluka nije prekršena. Inspekcija je zatrpana s još oko 70 sličnih zahtjeva. Najviše se zahtjeva odnosi na fizičke osobe koje obavljaju te djelatnosti, koje su, znači, podvrgnute ograničenjima ovom odlukom, a imamo i 3 ili 4 veća pravna subjekta, određene tržne centre u gradu Mostaru, koji su također zatražili da i nedjelja bude radni dan. Ipak većina trgovina, veliki trgovački lanci i većina tržnih centara u gradu zadržala je nedjelju kao neradnu, kojom i najviše zaposlenih u trgovini sada odmara. U Staroj čini se uspjelo ono što mnogima nije. U gradskoj upravi kažu kako je odluka o neradnoj nedjelji u probnoj fazi, da će njezine učinke analizirati pola godine nakon uvođenja. U nadležnim službama i sindikatu još nemaju prijava o masovnim otkazima u trgovačkom sektoru, kojih su se mnogi pribojavali. Odluke o neradnoj nedjelji oslobođena je turistička prodaja, pa suvenirnice mogu stalno raditi. U državnom sindikatu trgovine nastoje i druge lokalne zajednice potaknuti na sličan potez, te postupno neradnu nedjelju uvesti u cijeloj zemlji. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.